Torta od 3 vrste čokolade kreće. Znači 3 žumanca su već uzdjeli, bjelanca ću staviti u frižider pa ću poslije od njih napraviti čvrsti snijeg. U 3 žumanca ću staviti 3 žlice kristal šećera i 1 žlicu sojinog ulja i to ću malo izmiksati s mikserom. Tri žlice brašna, 2 žlice kakao praha i pola kesice praška za pecivo ću sve izmišati i dodati u ova razmućena žumanca, šećer i ulje. Stavit ću 1 kesicu vanilin šećera, još malo mikserom izmiksat, ali lagano i dodavat brašno kakao, prašak za pecivo i vanilin šećer. Upalit ću pećnicu na 180 stupnjeva da se zagrije. I dok se grije ja ću napraviti čvrsti snijeg od 3 bjelanca. Sad ću pomiješati jednu i drugu smjesu i staviti u okrugli kalup da se peče. Malo sam namazala ovaj kalup sa maslom, posula brašnom i sad ću staviti ovo tijesto koje je dosta u tekućem stanju. I staviti peć jedno 10-ak minuta, vidit ćemo. Dok se biskvit peče, ja ću krenuti na izradu 3 kreme. Jedna će biti od bijele čokolade, jedna od mliječne, a jedna od crne čokolade. 200 grama čokolade sa velikim postotkom kakaoa, šta veći to bolji, ću staviti na paru, otopiti. 200 grama čokolade se otopilo, ja ću sad dodati u ovo 1 žumance i dodat ću 2 žlice ruma. Sve to dobro promišati, pustiti da se ohladi i u to dodati 200 ml vrhnja za šlag ili ti već stučenog šlaga. Sad krećem na izradu kreme od mliječne čokolade, ali sam se ja odlučila za staviti ovu noiset. 200 grama noiset ću otopiti na pari. Opet dodati 2 žlice ruma ili ako slučajno imate čokoladni liker, ja ga trenutno nemam pa ću staviti rum i 1 žumance. Nakon 10-ak minuta biskvit je gotov, ja ću ga sad samo malo staviti da se ohladi. Kreme još nisu gotove, kad budu gotove slažemo sve na ovaj biskvit. Čokolada se otopila, stavit ću 1 žumance i 2 žlice ruma. Isti je postupak sa sve 3 vrste čokolade. Sličan do duše jer u bijelu čokoladu ide mlijeko, ali o tome malo kasnije. Otopit ću 200 grama bijele čokolade, dodati 1 žumance i 2 žlice mlijeka. Dok se ove kreme hlade, ja ću 3 puta po 200 ml vrhnja za šlag istući. I onda ću to podijeliti u 3 dijela i svakoj kremi dodati po 200 ml. Evo sad ću izmišati ovu prvu crnu čokoladu sa šlagom. Evo ga, izmišala sam ovu prvu kremu s tamnom čokoladom i sad ću je staviti na ohlađeni biskvit i onda to ide u frižider dok izmišam druge 2 kreme. Dok pripremim druge 2 kreme, ovo ide u frižider. Opet ću dodati 2 deca smučkanog šlaga u ovu mliječnu čokoladu, odnosno noiset. Na kremu od crne čokolade dolazi ova malo svjetlija nijansa. Nju ćemo lipo opet razmazati, po njoj staviti opet u frižider dok se ne oladi bijela čokolada. U frižider dok se ne oladi krema od bijele čokolade. I napokon je na red došla i bijela čokolada. Još 2 deca smučkanog šlaga u bijelu čokoladu. To ćemo još malo mikserom smučkati, staviti na ove prve 2 kreme i to vam je to. Evo ga i gornja krema, bijela krema od bijele čokolade. Ide na ove 2 prethodne, od crne i od mliječne.
Evo ja ću je lipo izravnati šta mogu više i onda ću napraviti po njoj nekakve kao valove. Ovo sad ide u frižider, mora prinočit. Sliku ćete vidjeti. Teo je poliza sve teče od sve 3 kreme, pa će i ovu. A mi se vidimo za 7 dana u novoj kužini. Šta ću spremat? Možda će opet biti neka torta. Aj Bog.